U okviru kulturne razmjene Islamske Republike Iran i Bosne i Hercegovine u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosač u Mostaru otvorena izložba Dani kulture Irana. Konzul za kulturu ambasade Irana izrazio zadovoljstvo što je prva izložba otvorena u Mostaru uz nadu da će ista privući pažnju Mostaraca i tako omogućiti bolje odnose jednih prema drugima. Mi se također nadamo da će ova naša izložba privući pažnju dobrih ljudi ovoga grada i da će omogućiti veće odnose jednih za drugima. Koliko je kulturno poznavanje sa Republikom Iranom važno, istakli su i direktor Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača kao i gradonačelnik Mostara, koji su kazali kako se nadaju da ćemo iz ovakvih događaja bolje upoznati Iran i na taj način otvoriti puteve prema ovoj zemlji. A s druge strane isto tako je važno da se Bosna i Hercegovina otvori prema Iranu, da i oni, pošto je to velika zemlja, mogu doći ovdje i upoznati se sa onim što mi imamo. Mislimo da imamo dosta sličnosti u kulturi i sigurno da ova izložba je, rekao bi, jedan dar ovoga kulturnog centra Irana i Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosač da se građani Mostara imaju priliku upoznati sa iranskom kulturom. Mislim da je ovo jako dobra prigoda da se upoznamo sa ponudom kulturne i kulturnom baštinom Irana, koji je jedna velika država, sljednica velikih civilizacija i evo, drago mi je da možemo u Mostaru ugostiti ovakvu jednu izložbu. Izložba umjetničkih slika, kaligrafije, tradicionalnih zanata i iranske muzike bila je otvorena 3 dana, a mnogobrojni posjetitelji samo su mogli vidjeti tek jedan mali prozor u svijet svega onoga što Iran u stvari jeste. Nakon Mostara izložba se seli u Sarajevo i Banja Luku. Za televiziju Sahara iz Mostara, Sanela Gaković.